trabalha nesses... Maria Cume. Rapazada. É. Come, não é? É. Fala. A ti, senhor, não tem? É, já saniosa. Pokojnog Marijana. A, Marijano, iz Donjega Doca. E. Pa kako čače? Umra je. Ja sam od pokojnog Marijana. O, bogati, vidi, bogati, ko bi to reka, a? A znaš li ti sovat? Iš. Ajde, osvoj. Koga? Šta koga? Kralja, kraljicu, monarhiju, koga hoćeš? Bog s tobom, gospodine. Šta bleš u me kotelu šarna vrata? A šta misliš ti da ću ja, ono devetero dice, prirani s ovom pišljivom plaćicom, a? A, kume, danas se teško živi. Teško. Teško, teško. Evo, ja sam sam, pa je teško. Vidiš. Kako je tebi, moj gospodine, tolika dica, e? Čekaj, čekaj malo, di ćeš. Vidiš kako je užitak razgovarati sa pametnim čovjekom. Ajde, vrate, osuj i produži. Ko osuje kralja, plaća 5 banki. A ti ako hoćeš, ti okini kraljicu kako hoćeš, navolju ti. Samo 5 banki vadi. Isto je i kraljica 5 banki. Isto kum. U našu varoš vratio se opet slavni doktor Glaci, poznat je kao ličnik koji je ličio pokojnjeg Gvardijana, pokojnjeg Fabijana, pokojnju Bepinu, pokojnju Pepinu, pokojnjeg Slavu, pokojnjeg Niku i pokojnjeg doktora Pavu. Pokojnjeg... Odjate, džava Lukine, kako ti se da vika po ovoj vrućini? Bogati, posa je posa. Valja mi ovo vika do 2 ure popodne, a u 2 ure doktor Lipo da banku, e? Narode, čuj, počuj, u našem isto vratio se opet slavni doktor...